Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Po gubitku stanovništva Hrvatska je među prvih 10 svjetskih zemalja. Prema procjenama do 2100. godine bit će nas 1,5 milijuna manje. Prošle godine u maticu rođenih upisano 36.372 djece, čime je samo nastavljen negativan trend. S druge strane, umrlo je 52.034 osoba. Kad se tome dodaju oni koji su se iselili ili privremeno borave u inozemstvu, brojke pokazuju još i goru sliku stanja u kojemu se nalazi hrvatsko društvo. Negativni trendovi nisu obišli ni Brodsko-posavsku županiju. U Brodskoj bolnici prvi puta u povijesti broj poroda mogao bi pasti ispod 1000. Prošle godine konkretno smo zaključili s tih 1055 porođaja godinu. I na današnji dan, upravo sam pogledao u rađanski protokol, imali smo 450 porođaja prošle godine. Danas je na taj isti datum 397. To vam je praktički razlika od nekih 12%. Drugim riječima, to vam znači da ćemo, ako takav trend se nastavi, a po svemu sudeći hoće, smo već pola godine iza nas, je prošlo završiti po prvi puta, vjerojatno u povijesti ovog rodilišta, godinu sa trocifrenim brojem porođaja, odnosno nećemo dogurati do 1000. Po ovom projekciji očekujem negdje oko 930 poroda ako se ovakav trend nastavi. Prema tome, definitivno je da je uz trend i depopulacije ljudi sa ovih prostora logičan trend i da pada broj poroda. Gradska zajednica tehničke kulture i ovoga se ljeta pobrinula kako bi djeci i mladima Slavonskog Broda ponudila kvalitetne sadržaje. Program Ljeto u Brodu ponovno nudi niz zanimljivih radionica u kojima će moći učiti primjerice kako izraditi video iz stop animacije, origami, kućicu za ptice te naučiti nešto novo o astronomiji, znanosti i ekologiji. Cilj je potaknuti djecu na aktivni odmor tijekom školskih praznika gdje će uz stručno vođenje imati priliku učiti, napredovati, razvijati socijalne vještine te stvarati nova prijateljstva. Već se javilo zaista puno roditelja i djece i mislim da će nam kapaciteti doma tehnike biti popunjeni. Sa različitim aktivnostima, evo upravo završava radionicu skupina znanstvenika mladih, jeli, bit će origami radionica, bit će naravno radionica iz astronomije, naša video družina bez vizije, za svakoga po nešto od svih naših udruga što mogu napraviti. Ili u svojim prostorima ili u domu tehnike. Dominik Blaževac snimio je i prije nekoliko dana objavio treći singl i zasigurno nova rock stvar pod naslovom Tvoja ljubav nije još jedna u nizu instant hitova. Naprotiv, riječ je o pjesmi za koju je tekst i glazbu Željko Zovko napisao i prije Dominikova rođenja. U samo 2 dana spot je na YouTube-u pogledan više od 3100 puta. Režirao ga je Marko Zeljković, a snimanje na krovu zgrade u samom središtu Slavonskog Broda. Tražili smo da bude nešto jednostavno, da spot ne uzima toliko pažnje od pjesme, pa hajmo negdje na krovu, kao stari, dobri, ne znam, U2 ili Beatlesi, oni su to profurali, jel? I zamislili smo da nekako da se vidi i grad, ono, što te, ono, stvarno imamo najljepše korze, imamo najljepši trg u Hrvatskoj, što to bi bilo da bar malo se ne vidi. Onda smo našli tu blizu jednu zgradu, koja onako baš je sve se potrefilo lijepo. Hrvatska ženska košarkaška reprezentacija do 20 godina u Slavonsko-brodskoj dvorani Vijuš priprema se za nastup na Europskom prvenstvu B divizije. Glavni cilj djevojaka koje vodi izbornica Linda Antić-Borak je povratak u A diviziju. Tijekom ovoga tjedna hrvatska selekcija do 20 godina odigrala je na Vijušu pripremnu utakmicu protiv reprezentacije Bosne i Hercegovine. Gošće su pokazale kvalitetu te su slavile uvjerljivu pobjedu s 93-66. Domaće su samo na početku imale vodstvo od 5-0 da bi gošće ubrzo napravile preokret te nakon prve četvrtine prednost od 30-17 bila na njihovoj strani. Do kraja su djevojke izbornice Mare Lakić-Brčaninović stalno povećavale razliku koja je u jednom trenutku iznosila i najvećih 87-53. Kod Hrvatske do 20 godina najzapaženija bila Josipa Silov s 24 poena, dok je do nje jedina s dvoznamenkastim učinkom još bila Brođanka Tihana Stojsavljević koja je imala 10 ubačaja. Ma ne želim ulaziti u to ko je došla ko nije i u njihove razloge, ali ovo što sad imamo ovdje i igračice, mislim da možemo puno, čak i do medalje po mome, ako se budemo borile. Jer s Češkom smo prvu takticu igrali isto ovako katastrofa, a drugu smo im se ono skroz približili, tako da mislim da će i sutra biti bolje.
Očekuje nas većinom sunčano vrijeme. Poslije podne u većini krajeva jačana oblačenja uz mjestimičnu kišu i pljuskove s grmljavinom koji će u noći na subotu biti lokalno izraženiji. Na krajnjem istoku zadržat će se uglavnom suho. Najviša dnevna temperatura zraka većinom od 26 do 32 Celzijeva stupnja. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u pregledu vijesti. Ostanite uz program Slavonsko-brodske televizije.